Pozdravljamo, a kratko ćemo se osvrnuti na posljednja zbivanja u vezi sa provođenjem mjera kontrole nad afričkom svinjskom kugom i rezultatima. Reći ću da je danas stupila na snagu provedbena uredba komisije kojom se mijenjaju određeni prijedlozi, a koji opet određuju pojedine zone, bilo ograničenja, bilo zaraze, bilo one koje su definirane takozvanom regionalizacijom. Što to za Hrvatsku znači? Kao što ste i sami više puta ovih dana izvještavali, radi se o tome da su do sada zone ograničenja postale nove vrste zona nad kojima je još uvijek potrebno provoditi niz mjera, pratiti situaciju, iskorjenjivati bolest i dalje, te je u tim zonama od današnjeg dana dopušteno prometovati svježim mesom, time isto tako obavljati tradicionalno kolinje uz veterinarski nadzor, što je bilo jedno od najčešćih pitanja koje je Ministarstvo poljoprivrede tu bilo. Još jednom ću zahvaliti se najprije cijelom nacionalnom veterinarskom sustavu, svojim suradnicima Upravi veterinarstva i sigurnosti hrane, ovdje prisutnoj čelnici nacionalnog kriznog stožera i ravnateljici uprave Tatjani Karačić, državnom tajniku Vladanu Paviću. Zatim isto tako Državnom inspektoratu Republike Hrvatske s kojim smo blisko surađivali, surađivat ćemo i dalje na provedbi praćenja, na provedbi novog hrvatskog akcijskog plana, dakle Državnom inspektoratu na čelu s glavnim državnim inspektorom gospodinom Andrijom Mikulićem. Zahvalit ću svim ovlaštenim veterinarima, najprije onima koji su bili odmah na početku iznimno zaposleni, to su ovlašteni veterinari u Vukovarsko-srijemskoj županiji, odnosno u svim dijelovima zone ograničenja. Također njihovim kolegama iz cijele Hrvatske, a odazvalo se više od 50 ovlaštenih veterinarskih organizacija i 202 veterinara koji su došli pomoć svojim kolegama u vrlo zahtjevnim okolnostima suzbijati bolest. Zahvalit ću se na znanstvenim savjetima, na najboljim savjetima, kolegijalnosti i spremnosti na pomoć veterinarskom fakultetu. U ovoj prigodi ću se zahvaliti predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Andreju Plenkoviću i svim svojim kolegama na suradnji bez koje ne bi bilo moguće cjelovito i brzo suzbijati bolest. Dakle, pitanja koja su vezana za pojedinačne situacije sad na terenu bi se, naravno, treba i mi pokušavamo odgovoriti, ali prije svega to jesu pitanja za lokalni stožer u svakoj županiji. A što da ti ljudi rade sad? Dakle, ti ljudi, svi ljudi tamo su također imali napismeno upute što trebaju raditi. Dakle, ja trebam vidjeti o čemu se točno... Dakle, oni su predali, koliko sam ja shvatila, zahtjev za rekategorizaciju još u 8. mjesecu. Nisu nikakav odgovor dobili. Ljudima kojim nitko nije došao ni pogledati svinjce, a imaju sve uvjete za biosigurnost, odvoze se sada zdravi. Ja nemam takve podatke, odmah ću reći. E pa mi imamo s terena. Dakle, ja nemam takve podatke. Znači, prvo kategorizira ovlašteni veterinar. Da bi se ispunili, postoji popis uvjeta koje je neophodno ispuniti da bi se prešlo u višu kategoriju. Ti su uvjeti prije svega biosigurnosne naravi, ali oni podrazumijevaju naravno i promet i sljedivost. A što ako netko nije došao ni pogledati u kakvim su uvjetima, a odvoze se svinje? Mi nemamo takve podatke, mi imamo drugčije podatke, no rekla sam, najbolji i najprecizniji odgovor treba dati zato nadležni lokalni stožer osnovan u Osječko-baranjskoj županiji još u srpnju 2023. godine, dakle prije nego što je bolest bila potrebna. Ponovit ću, znači svinje koje su bile na neuvjetnim gospodarstvima u zoni ograničenja su se trebali odvesti do 31. listopada. U ostalim dijelovima Hrvatske do 30. studenog. Pri tome je država pružila sve moguće financijske podrške, također dodatnu mogućnost kategorizacije, što je specifično s Hrvatske, da je u ovim okolnostima to sve radila i treba posebno i opet zahvaliti veterinarima što su to uspjeli. Pa, ja sam pročitala članak isto netom prije,
Dakle, koliko vidim, unutra se ponavljaju uglavnom navodi, ve navodi su vezani za dva natječaja koje je objavljivala Agencija za plaćanja, upravljačko tijelo koje kreira pravilnike Ministarstva poljoprivrede. Na prvom natječaju, kao što vidim, ponavljaju se isti navodi, riječ je o određenim sumnjama u porijeklu imovine, dakle nije u nadležnosti Agencije za plaćanje, odmah i to treba reći, a na drugom natječaju nije bilo dodijeljeni sredstava. To je, mogu ponoviti. Koliko ja znam, u vrijeme kada Hrvatska demokratska zajednica obnaša dužnosti upravljanja izvršne vlasti u državi, dakle najviše dužnosti kad obnaša vlast, ako mogu tako reći, odnosno služi ljudima, vidimo da institucije rade neovisno svoj posao, bez ikakvih pritisaka i da se afere, ako su afere, otkrivaju i događaju u pravom vremenu. To je recimo uvijek tako, tako bih ja rekla, i to je tako u mandatu ove vlade. Dakle, očekuje da institucije rade, koliko god to sad vama zvučalo stereotipno, i dalje neovisno i kvalitetno svoj posao i sigurna sam da će to raditi. Što se tiče afere, kako vi kažete, mreža, to je svakako, ponovit ću jer je to istina, to je afera koja nema nikakve veze s Hrvatskom demokratskom zajednicom. U njoj nije ni jedan član Hrvatske demokratske zajednice i to je afera koja vrlo zorno prikazuje da određene stranke i njihovi čelnici su spremni i za taške, ako nešto i znaju što upućuje na koruptivne radnje, a ako misle da takvo zataškavanje koristi njima osobno i njihovoj stranci. Dakle, time pokazuju da im interes ljudi i javni interes nije na prvom mjestu.